je duboko substituirana u pravosuđe i pravosuđe faktički svira po notama politike. Biranje sudaca, državna sudbena vijeća, ljudi koji dolaze na funkcije predsjednika općinskih i županijskih sudova u Hrvatskoj, pa do same pravosudne piramide, do vrha Vrhovnog suda Hrvatske. Ja osobno sam odvjetnik 44 godine. I nikad nisam mogao ni pomisliti da će mi se desiti da smatram Vrhovni sud Hrvatske u komunizmu kvalitetnijim od današnjeg pravosuda, a zaista bio kvalitetniji. Mislim, imam reći na 133, pa ako je neko pričao viceve ili uhvatili se povodno Hrvatskom, to ne bi bilo spasen. Ne bi osuđen. Ali u svim drugim slučajima se sudilo kvalitetnije, profesionalnije i poštenije. Rekao sam već kad sam govorio da nema ni jednog političkog procesa ili procesa u kojem se radi o takozvanim ratnim zločinima Hrvata, a da je Vrhovni sud nije ukinuo rješenje koje se ljudi puštaju iz pritvora. Pa dovoljno govori o profilu ljudi koji su na Vrhovnom sudu. Danas je predsjednik Državnog sudbenog vijeća, sudac Ranko Marijan, koji je sudio Dobroslava Paragu, jer zamislite, on je tamo 90. godine, 89. godine zapravo rekao, da dok je bio na Golom otoku i Staroj Gradišci, da su ga maltretirali, da su ga kupili. A zamislite koju laže on izrekao i ovaj ga se sudio, sudac. I onda nas kaže, zakon je bio takav, ja sam morao tako suditi. Mi smo mi suce Vladu Primorca i Vojka Madiracu koji su 72. godine kad su dobili političke procese protiv studenata, rekli hvala lijepo, ne moramo biti suci, otišli su ovdje. Ali on je danas već faktički prvi sudac Hrvatske, ne predsjednik Vrhovnog suda, nego predsjednik sudbenog vijeća koji bira sad i predsjednike sudova i suce i tako dalje. Znači čovjek koji mi da ima malo morala, bilo koji moralni aspekt bi ga prisilio da kaže, a gledajte, ja sam sudio u političkim procesima, ja sam sudio zbog delikta mišljenja, ne mogu biti sudac više. A to je primjer, nema ništa protiv Ranka Marijana, ga osobno poznam i ovako ugodan čovjek i sve skupa, ali takvih ljudi kao on, većina Vrhovnog suda Hrvatske. Na tome vi morate očekivati da sve presude koje će biti donošene procesima, kako zvani ratni zločina koji su počinili Hrvati, će na Vrhovnoj sudskoj instituciji u Hrvatskoj biti potvrđen. Nema šanse. Sve to je jedan statistički broj koji se potpunjava taj odjeljak 23 pristupnih pregovora Europskoj uniji i što više takvih osuđujućih presuda pravomoćnih, to naši političari smatraju da su odradili posao, da će jednog dana kad uđemo u Europsku uniju dobiti krasne položaje, uče svi engleski govori, čak i predsjednica vlade počne učiti engleski. Zato su plaće oko 30.000 eura. Znate, plaće oko 30.000 eura. I svi oni na to računaju. A vas, branitelje, što vam Bog da. Nažalost, ne mogu vam ružiti na svim bojama, ofarbati nešto što je potpuno crno. Nema nikakve šanse. I to je, vjerujte mi, gledajte, Tisa hrvatski i javno mijenje zgurato kad su se počeli još kada je Mesić postao predsjednik, pa kad su se generali javili glasno i jasno na urbi et orbi, smo dali do znanja da branitelje treba poštivati, da su branitelji koji stvorili ovu državu. Po kratkom postupku sve smijenio, penzionirao ili kako, ne znam koji je pravi izraz, u stvari degradirao sve. I nikada od toga ništa nitko nije uspio dobiti kasno. Evo sad jedno, ovaj Krstičević postao savjetnik Jadranke Kosor, ali to je čisto pragmatičan potez. Da braniteljima da do znanja da vas ona cijeni, ali do ovog trenutka, dok HDZ faktički stoji ovako kako stoji, a izbore gubi sigurno, crveni dolaze na vlast, koji neće biti ništa bolji, od stranke koja je stvorila državu i koja se borila za ovu državu i koja ju je na koncu i ostvarila, koja je na kraju pokrala državu. I šta sad? Ovi koji dolaze mogu triumfirati, generali neće ništa dobiti jer oni su praktički na crnoj listi svi. A ne daj Bože da slučajno naši generali u Hagu budu osuđeni, da vidite kakav će reakcija biti i u Srbiji i u Hrvatskoj. Jer ovo što je rekao predsjednik, netačan podatak da je 75% tiska lijevo
a 25% od Makabija. 90%. Imate ovaj Zadarski list i imate neke komentatore u Večernjem listu i jednog komentatora u Glasu Slavonije i gotovo. I eventualno Jabuka. Da, dobro. Da, emisiju na Jabuka. Znači, jedna katastrofa u tisku koja je izgubljena. Ja moram reći nešto, da me ne sam 35. Odvjetnik predsjednika tužba. I zastupao sam na jednom predmetu i tuži bivši predsjednik Vrhovnog suda, koji je zastupao uspješno Nobilo, ja sam dobio taj spor. I onda je on kao pozvao moju suprugu i mene, nekako honorar, što sam ja naravno odbio i bili smo na piću. I onda je u tom trenutku pitao što on može napraviti. Sam rekao, pa dajte, napravite bar jedan tjednik, ili bar jedne dnevne novine, ili bar jednu televizijsku stanicu. Jer vidite, da od Nacionala, Globusa, od Jutarnjeg lista, od Slobode, sve to otišlo u lijevo. Onda je on rekao nešto što me je začudilo, ali vjerojatno tako iskreno mi sam rekao, kako? Mi više ne možemo izgubiti svoju državu. Mi ćemo pustiti to tržištu, pa ko uspije sa tiražom probice, to je bila greška. Danas, ovo što je predsjednik rekao, nije 75, nego 90% mi nemamo prostora, mi nemamo gdje otvoriti prozore i elaborirati svoje stavove. A oni imaju sve. I to ispaštaju branitelji. Pogledajte suđenja gdje su branitelji osuđeni. Danas imate, osuđen je Glavaš, osuđen je Norac, ovi su svi u Hagu i tako dalje. A onaj koji bi trebao biti osuđen, Salimirović, on je saborski zastupnik. I to je to. Ono prvo što smo razgovarali o suđenju na Vojvodini u Zagrebu, onda se još mogu, ja sam branio svu trojicu optuženika i Paraguđa, Đapića i Dedakovića i svu trojicu sam slobodio i Vrhovni sud je sve te presude i potvrdio. Danas to više, to danas više ne bi bilo moguće. Onda je bilo moguće. Danas bi sva trojica bila osuđena i možda 10-15 godina i Vrhovni sud sve te presude potvrdio. Znači, imali su sva trojica sreću, nešto su imali dobrog ili lošeg odvjetnika, nego što je bila klima u društvu takva da se nitko nije usudio. Ja znam da je i vojni tužilac i sve to bilo oblijetalo se oko sudaca, međutim suci na vojnom sudu su bili... Kos je bio sudac, mladi ljudi koji su meni onako sa strane na hodniku rekli, ha veli gledaj, ako se dokaže da su krivi, veli osudit ćemo sve, ali ako se ne dokaže, oslobodimo. Danas toga nema. Danas su ljudi, ovi gdje branim u Gruborima i za ove Pume, su naprijed osuđeni. Ja to njima kažem, ja svojim branjenicima to kažem. Vi ste osuđeni. Nema da se nitko ne usudi u Hrvatskoj donijeti oslobađajuću presudu. Ja naravno ne bi smio, kad bi o tome i javno počeo govoriti o ovoj svojoj kolumni koju piše svaki ponedjeljak, ne bi htio dovesti Kosa ili bilo koga u poziciju da kažem što mi on rekao u to vrijeme. Ali klima, što dulje postoji Hrvatska država i što smo dulje nezavisna država koja ima svoje pravosuđe, svoje pravosudne i ustavne sustave, sve gora situacija. Mi sve više ličimo na nekakvu banana republiku i jedan moj prijatelj zove se Bogoljub Jovšek, bivši novinar Vjesnika, danas ima privatnu firmu, uvozi banane iz Južne Amerike. Ja sam nedavno na tenisu rekao, gledaj, jedino da mi još fališ ti kao predsjednik države, jer ćemo zaista imati banana republiku, jer ti imaš toliko banana da... Ali to je žalostno, to je gorko, gorki humor. Tako? A ovo što ste rekli Haškom sudu, to je, ja mislim, najveća smijurija i najveća tragedija pravosuđa u povijesti. Imali ste Nirnberški sud, koji je točno znao ko je pobjednik, ko je pobjeđeni. Pobjeđeni su otišli na vješala, ili su sami ubili kao Gering ili Himmler. Aha, pobjednici su pisali povijest. Sad smo došli u poziciju da povijest pišu pobjeđeni. Haški sud. Upravo tako. A Haški sud, vjerujte mi, ja te sudce dobro znam. Njihova mjesečna plaća je 40.000 €. Oni će napraviti sve da što duže. Već su pred godinu i pol dana trebali završiti sa svim. Međutim, oni dalje sude, dalje razvlače i u svojim zemljama niko nema od njih tolika primanja kao što ima na Haškom sudu. A to je čisti kompromisni sud. Točno se gleda distanca
koliko će dobiti. Sad je nedavno jedan srpski general, to je katastrofalna vijest za naše ljudi u Haškom sudu. Neki Đorđević, marginalni general za kojeg rijetko je ko čuo. Policijski. Dobio 37 godina zatvora. Znači, kad je nekakav general za kojega faktički niko nije čuo dobio 37 godina zatvora, to je pouka, to je u stvari vijest koja nas sve treba zabrinuti, jer na taj način nam se daje do znanja kako će završiti naši generali, kako će završiti novi generali iz BH, koji su svi zajedno optuženi, Haški sud individualizira krivnju, oni su optuženi za zajednički zločinački pohvat. Što je sve skupa nešto, ja mislim, ja taj sud niti cijenim i to javno pišem kad pišem o tome. I čak su mi ljudi rekli, pa gledaj, mogu bi imati neke konsekvence, ja ne mogu nikakve konsekvence, jer ja onda bi dobio čir na želucu da to ne napišem, da to je jedan politički sud koji, nažalost, koji je Hrvatska pristala, vjerujući da će suditi agresoru, da će pobjednici suditi onima koji su napali, jer ono što je rekao netko od mojih sugovornika, uvijek se ratovima Srbijom su vodili u Hrvatskoj, nikada u Požarevcu, u Šapcu ili Kraljevu, nego uvijek ovdje. Prema tome, ja bih volio da jedan rat vodimo bar 5 dana u Srbiji, pa da kažemo, jedino ga vodimo evo zore, evo dana. Da, ali evo, to je to. Znači, sve što ste me pitali je ne loše, nego lošije nego što smo uopće mogli pretpostavljati. A nažalost, evo, to je naša realnost i tako je državi živimo, pa sad na nama je, i na našoj djeci, i na vašoj djeci, da nešto naprave. Jako sam veliki pesimist. Evo još pitanje, gospodin Sredinić. Dobro večer svima, ja sam gost večeras, ja bih imao jedno pitanje za gospodina Hodaka. Hipotetičko postavljeno pitanje, ukoliko bi se desilo da Haško tužiteljstvo uspije ostvariti kroz presudu ono za što je optuženi naši generali, direktno s tim optužena Republika Hrvatska, uključen s onim u Bosni, ako se dokaže ili prođe, ne da je Bože, da je Hrvatska bila agresor, da je bio udružen zločinački pothvat, isto tako u Hagu, znači da smo mi imali građanski rat, da je ovo bilo rušenje ustavno-pravnog poretka ex-Jugoslavije, sa takvim formulacijama i na tome temeljena osuda, na koji način bi to impliciralo na budućnost Hrvatske države, njezine državotvornosti i da li to dovodi direktno u pitanje i mogućnost da se danas sutra revidira uopće Hrvatska država i njezina samostalnost? Ne revidira na čovjek. Evo, postavio sam pitanje za gospodina Hodaka. Skoro mi je odmah govorio, to je gospodin kraj vas, jer vi ste postavili pitanje gdje se odgovor nazire samo od sebe, skoro da niko ne može promašiti. Ispada, ako bude ovako, ko što su te crne prognoze, a bojim se, nažalost, bio bi jako iznenađen, ugodno da to ne bude tako, da smo se mi u ratu od agresora obranili ratnim zločinima, što je nešto do sada u povijesti nezabilježeno. Znači, agresor nas je napao, borili smo se na našem teritoriju, okupirao nam je toliko mjesta, popalio toliko mjesta i sela i pobio toliko i toliko ljudi i mi smo u tom ratu pobijedili 5. kolovoza, ali ako ove presude budu pravomoćne i Gotovini, Markaču i Čermanu, šestorici bosanskih suoptuženika, onda će ispasti da je Hrvatska postala i nastala na ratnim zločinima. A to će nam onda u povijesti svatko od naših susjeda i bilo uvijek nekog pod nos. Naši policajci koji su tome doprinijeli, koji nikada nisu udarili šakom u stol, niko nam neće moći pomoći, reći vi ste ih birali. Vi ste birali Mesića i Josipovića. Nisu ih birali ni Eskimi, ni Novozelanđani. Mi smo ih izabrali. Ovo što je rekao predsjednik stranke, naš predsjednik dolazi u Bosnu i sve priznaje. Ali svaki poslije toga odmah ide u Banja Luku gdje je dobio nagradu za mirotvorstvo. Jadranka Kosova ide kao žena godine u Bosnu i tako dalje. Svi odlaze u Bosnu, svi su nagrađivani, a Hrvati pred njima dolazi jedan formalno pravni period
gdje Hrvatska može biti trajno obilježena prije svega kao agresorska zemlja u BiH. A agresorska zemlja je i dijelila je Bosna-Hrvatska i tako je dobro podijelila da nije ostalo ništa. Da su svi dobili sve, a mi smo izgubili Bosansku Posavinu i ostalo je samo dva HDZ-a, tako smo je dobro dijelili. A ovdje gdje smo dobili rat, gdje smo zaista dobili rat i herojstvom i nacionalnom sviješću, tu ćemo ispati da smo taj rat dobili ratnim zločinima. I sad vi recite što pojedinac tu može napraviti. To može samo svijest naroda se promijeniti, kao što je 91. godine, već krajem 90. i početkom 91. a onda u jesen 91. godine vidjeli ste kako je narod reagira. Ali Hrvatima očito treba jako puno da neke stvari shvatite. Nedavno je srpski istražitelj, tužilac, ispitao branitelja Tromblona, je da. Hrvatska je podnijela kaznenu prijavu protiv generala Vasiljevića. No, možete zamisliti da će hrvatski istražitelji ili državni odvjetnik otići u Srbiju ispitati generala Vasiljevića. Srbi imaju potpuno pravo, to ne bi uopće dozvolili, jer ne dolazi u obzir. Mi imamo svoje pravosuđe, mi ćemo ga ispitati. Mi dopuštamo da srpski tužilac dolazi u Zagreb, ispituje našega branitelja. To govori sve o nama, ne o Srbiji. Ima svaka čast.